sbagliato il diagnostico. Consiglio di sode, eccole qua. Prvo rade u neljudskim uvjetima. Znači, vozači imaju jako veliki problem u prometu, od neispravnih vozila, ono što stalno u ljudima ponavljam, neispravni vozila, servisi nemaju dijelova, ne može to održavati, male plaće, koeficijenti, njima su ostali koeficijenti vozačima 2.40, kontroli karata 2.10, to je 40 godina nisu im dizali koeficijent na plaću. A da vidite hangare na šta liče. Znači čovjek dole radi u hangaru, u onome rupi, a gore mu golubi i vrane, da prostite, vrše nuždu po glavi. A da ne vidite kako to sve izmazano prljavo. A da ne pričamo o vozačima pruge, u lošem stanju vozila, katastrofalno, ostaje bez kočnica, autobusi, da ne pričamo gore itd. Znači oni imaju veliki problema i sa putnicima, su nezadovoljni zbog toga što nema vozila. Ko je kriv, odmah je vozač kriv. A ako slučajno neko izleti malo prikoči, opet je vozač kriv. Stalno ih vuku po sudovima, vuku ih po policiji. Stalno su krivi za sve i svašta sa minornim plaćama. Masovno su počeli vozači odlaziti van. To je strašno tužna priča, radnika nema. Tu radnik u servisu za novog zaposlenog nude neki 4.500 kuna, dok radnik recimo u Končaru ima skoro 8. Pa kako ćete vi računati da će ovdje doći raditi za 4, ovaj mu plaća 8? A vozila koje su nabavili, oni 140 i pola krepalo, to više ne vozi. Znači idu u nabavu još danje 120 vozila koja nisu ni među prvih 20 u svijetu. A da ne pričamo da su pukla, da su se raspale itd. A o autobusima nećemo ni pričati šta se tamo događa. Ne, čelave gume stalno slikaju. Di su one, to ću vam reći, gospod koji vozi taj autobus, on će vam bolje to ispričati na autobusu. Situacija ne samo da je opasna po vozači, nego je opasna i po građane. Ljudi, shvatite, nemate vozila, sve veća kužva. I uvijek krivite vozača, pa shvatite da ovo nije kriviše vozača. U ljetnim uvjetima nema održavanja klime, a sami znate taj termofaktor kako djeluje na vozača, vizualni motorički učinak, to je jako bitno. Međutim, još nemamo službe u ZET-u, bila je medicina rada pa su ju uništili, koja bi adekvatno pratila sa nekom statistikom da bi dala vodičko da nisam... Stup ove firme, srce i duša su vozači, naravno, kako i to je servisi, koji znači onako, koje održavaju i brinu se u vozilima maksimalno što mogu. Uopće da nema i dijelova ljudi alata, a uvjeti u kojima rade su doslovno neljudski i nedostojni čovjeka. Osoblje kontrole karata, zaduženo za naplatu karata, među potplaćenima, kao i vozači izloženi svakodnevnim napadima, uvredama, nerazumnim građana. Postoji naša lijepa osminjača. Postoji naša lijepa osminjača Biser grada zanemarena kao naša cijela firma koja je zapala u prošlosti. Djelatnici se vrijedno trude da je održe na površini iznad vode, samo da ne potane sve ovo. Žičara, stara je sužna priča, da mi suza krene, imali smo prekosnu staru ljepoticu koju je netko odlučio uništiti. Novu namotane motore stare ljepotice uništili su se da bi se domogli materijalne dobiti. Ovdje je vozači autobusa, nažalost, oni koji nisu mogli pobjeći ostaje njima da preuzmu teret, oni koji su otišli. Rade po 6 dana u tjednu, ne mogu dobiti dane za krv. Slobodno, pola službi rade dvokratno, malo jutro, malo popodne, nema ih cijeli dan doma. I još se bore sa prometom i neispravnim vozilima. Naravno, problemi sežu sve sektore ZET-a, donji voz, gornji voz, interventna, jednoispravno vozilo, šlepa autobuse, tramvaje. Ako se desi najgore, pješa pod vozilom, ako je gužva u prometu, treba sat vremena da dođu iz jednog kraja na drugi. Nažalost, to može biti i prekasno za nešto. Zahtijevamo transparentne natječaje za sva interna radna mjesta. Zahtijevamo da se vozači zaštite od sudova i policije. Zahtijevamo da se hitno počne osiguravati slobodan prolaz za sva tramvajska vozila u gradu i autobusna vozila u gradu. Zahtijevamo moderna vozila, ne čušpa iz vozila koja će voziti godinu, dvije i umri. Zahtijevamo ispravne skretnice, donji vod kao i gornji. Zahtijevamo i žute linije po gradu kao što je svugdje u svijetu. Nadamo se ispunjenje ovih zahtjeva, protivno ćemo biti prisiljenosti radi sigurnosti svih radnika i građana zatražiti zaustavljanje prometa, što nije dobro za nikoga. Evo, sad ćemo sljedećima dati. Hvala.
Degradirajuće i ponižavajuće jer isti taj prometni kadar i osoblje čine ovu firmu održivom i upravo smo mi njezini ambasadori. Dajte nam ono što smo zavrijedili.